Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam dugove. Blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na čas smrti naša. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Sad ćemo sjesto. Ja daš vam. Prisjetiti se sretnih trenutaka u našim životima provedenih s našim dragim sinovima, kćerima, očevima, supruzima. Naša radost ugasla je rastankom od vas. Otišli ste prerano, odazvali ste se pozivu prvog hrvatskog predsjednika doktora Franje Tuđmana, pozivu obrane života svojih bližnjih i svoje domovine koje smo stjecanjem povijesnih okolnosti davno izgubili. Samostalnu i neovisnu državu, proglašenu mirnim putem, na temelju referenduma htjeli su oružjem uništiti i odjeti osvajači s istoka. Povijest i vječnost. Hrvatsku nam ostaviše kao Božji dar i zadaću. Čuvajmo ju još više zbog prilika u kojima živimo. Spomen soba se nalazi ovdje gore za prvoj gardu iza nas i moja je osobna želja i vjerujem i želja svih nas da to ne bude samo puki zbir fotografija i podataka kad je poginuo i rođen, odnosno kad je poginuo, nego da to bude mjesto, kao što je rekla gospođa Prkačić, trajnog sjećanja na najbolje sinove Lipe i gospođa. Vjerujem, odnosno svi svjedočimo da imamo i slobodno i neovisno domovinu i da žrtva, najveća žrtva, znači ljudski život vaših najmilijih, nije uzavljena.
daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milo Isus. Slava Otcu i Sinu. Mladići u crnom okviru. Mladići moji u crnom okviru, jeleni gorski, jablani viti, pogledi vaši, psalmi su u miru, de profundis uslišan će biti. U dubini duše kajali ste snove o dostojanstvu, pravdi i slobodi. Krvlju trasirali putove nove, puštali na volju srcu da vas vodi. Njem sam pred lakoćom vašeg umiranja, pred prezirom smrti vjerujem spasenje. Hrvatska je razlog vašeg postojanja, uskrsnuće njeno vaše uznesenje. Mladići divni u crnom okviru, vječna ste himna slobodi i miru. Pa ja imam slike ono iz knjige, mogli su svi dobiti, to ste mama te slike. I oni mači, mači, znate, nisu tali, nisu tebe voleti. Što? Nisi Hvala što pratite kanal.